Bljesku smo pokrivali oba dva, znači istok i zapad, dvije operativne skupine su bile, treća je bila je štitila Slavoniju u pripravnosti, a ove dve su aktivno pratile napad. Tu bi, a tad nismo znali, nisu znali, drugi mi jesmo doduše znali naše sposobnosti, ali zrakoplovce, zapovjednici, kad je oborit naš pilot, nas su prije toga skinuli s neba. Jer ići će djelovati zrakoplovstvo, ne djelujemo uopće na istim visinama, mi smo neporedivo više, nas su skinuli na zemlju i mi smo bili na zemlji. On je oboren, nema informacija da li je živ, gdje je živ, lokacija, sve to, da su nas ostavili u zraku i da su nas preusmjerili u potporu zračnom napadu, što je sad potpuno normalno, mogli smo imati informaciju što se dešava. Nas su spustili dole. Nismo znali, Karim. Da. Mi jesmo imali, to je bilo, vjerovali. Perešina u... nas u drugi dan operacije. Bili smo u zraku prije i onda je došla zapovijed očistite zračni prostor. Sišli smo dole. Iako nije bilo potrebe za time. Ono što sam rekao, mi smo na 1600 metara. Da. MiG nema šta raditi na 1600 metara. To je više nego samoubistvo. Da. Ići na toj visini. Znači, mogli smo imati funkciju potpore, znači, koji je cilj, to je sada normalna procedura. Nađi cilj, kad ide zrakoplovstvo djelovati, sustavi obavještajne daju potporu, provjeravaš cilj, provjeravaš štetu u slučaju gubitaka pilota, odmah prelaziš u spasilačku zadaću. Izvještaj iskočio je, nije iskočio, tu je, ugrožavaju ga, idu postrojbe prema njemu, pružaš potporu timovima za izvlačenje, to je sada normalno. Da. Tad nismo imali tu sposobnost, nisu ni znali za nas.